Evo, ja sam Toni Garma, imam 13 godina, visok sam 183 cm i kroz par dana ću prijeći u Real Madrid. Od košarke bih htio ići u NBA i biti tamo all star, ali to je jako teško, ali nadam se, to je moj cilj. Želim biti tip igrača isti kao Dončić, ali mi je najdraži Jordan, Kobe, LeBron. Kad je Real prvi put čuo za mene i tata mi je to rekao, jednostavno sam bio u šoku i iskakao i vrišto i to je to. Nisam mogao vjerati da je to istina. Prva stvar mi je bila da sam letio avionom prvi put u životu. To mi je bilo velika nova stvar. Tamo kad sam došao sam prvo razgledao taj cijeli kampus, živio tamo 3 dana. Pa smo otišli na turnir u Barcelonu. Prva utakmica je bila u redu, izbacili su me s 5 faulova namjerno, ali nebitno to. Na ove druge utakmice sve sam odlično odigrao, svi su bili zadovoljni i ja sam bio prezadovoljan. A nakon toga rekli da nikad nisu vidjeli takvoga i da je to nešto neviđeno. Kako se kaže u sportu, niti jedna dobra utakmica čini dobrog igrača, niti jedna loša čini lošeg, nego moraš neku konstantu držati, što je bilo jako zanimljivo svima što on, ne znam, 2 godine nije odigrao lošu utakmicu. Sad mislim, neko će reći što je dobro, što je loše, ali on em pobjede, em te brojke koje su enormne, em asistencije, em skokovi, dakle to on nije, ne znam, u 2 godine neku utakmicu odigrao da je sad, ne znam, zabio 10 koševa. To je nemoguće. Dakle, njemu je loša utakmica kad zabije 30 koševa i ima 5 asistencija. To je njemu loša utakmica. Ne sad da ispada da ja govorim da je u Hrvatskoj loše, ali mislim da je negdje drugdje za njegov uspjeh bolje. To je moje mišljenje. Tamo je to na jednoj toliko visokoj razini gdje on ima po 2-3 treninga dnevno, suplemente, fizioterapeute, trenera za kondiciju, trenera za košarku, trenera za timsku igru. Dakle, ja sam došao do jedne faze s njime gdje ga ja, nažalost ili na sreću, moram prepustiti nekom drugom. Ja ne mogu njegovo znanje košarkaško, sada tehničko, taktički, zvuči glupo, je iznad nivoa mene. Dakle, ja njemu više nemam što pokazati. Mogu njemu samo kroz priču pokazati ili kroz neki savjet. Ja ne mogu uzeti loptu i njemu nešto pokazati, jer te sve elemente koje sam ga ovih par godina učio je on ne prerasao mene, nego je prerasao možda i neke seniorske igrače u Hrvatskoj. Njega su uspoređivali sa Dončićem i uspoređuju ga dalje, jer ne bi vjerovali, on i konstitucijski načinom igre, čak i ovako biološki, kako ga vidite, izgledaju kao da su, glupo zvuči, 2 brata. Ali to stvara jednu ogromnu težinu, meni to imponira, vjerojatno njemu imponira, jer Dončić je najbolji igrač na svijetu. Dakle, ne pričamo, to top 5 igrača na svijetu. Pitanje da li će ikad se takav Evropljanin rodit koji je do 19. godine osvojio španjolsko prvenstvo, osvojio s reprezentacijom evropsko prvenstvo, osvojio Euroligu, bio MVP, išao u NBA. Odmah nije imao, svaki košarkaš u svojoj karijeri ima neku rupu afirmacije, pa manje igra, pa lovi neke garbage time, neke minute. Dakle, taj Dončić je došao u NBA i odmah je krenuo raditi rekorda. Dakle, on imao rupu. I usporedba s njime je godi, ali to ti stvara neku i težinu i neku kao obavezu. Ne možeš sad ti, jer pogotovo što su njemu i nama rekli kad je došao tamo u Španjolsku, da početna točka kad je došao Luka sa 13 godina njegova, da on ima veće znanje nego Luka. I sad to onda ispada, aha, znači on će biti duplo bolji od Luke. Dakle, daj Bože da on ostvari 10% potencijala od Luke, ajme meni. Znači, u Zagrebu će mi nedostati, naravno, prvo mama i sestra, jer ne mogu bez njih, ali ipak će dolaziti tamo pa će mi biti dosta lakše. Nakon Real Madrida, kad ispuni neki ugovor koliko će trajati, sigurno će ići dalje. Da li će to biti Njemačka ili će to biti NBA, ja to ne znam, ali on, njega idućih 20-25 godina nema kući. Dakle, također to znači da mi kao obitelj smo također i raspršeni. Nama su ovo zadnji dani, da smo zajedno i neke stvari koje su sad izgledale normalno i onako kao pa nebitno, kao svi četvero smo na kauču i gledamo televiziju, sad ćemo morati plaćati tisuće dolara ili eura da bi platili avion i da bi bili sat vremena svi zajedno na kauču. I to je malo, eto, to je malo teško iz te perspektive. Vjerujemo da će jednog dana ostvariti najviše što je od njegovog tijela i košarkaškog znanja moguće. Da li je to Euroliga, da li je to Španjolska liga,
Da li je to taj NBA koji on silno želi i o ničemu drugom ne razmišlja nego NBA. Smiješno zvuči što on taj Real Madrid koji je najveći klub na svijetu gleda, ja znam njegovo razmišljanje, on to gleda kao prolaznu stanicu. I to je mene onako veseli, on je dijete, on gleda to kao prolaznu stanicu jer on je malo drugačiji i ja točno znam koje je njegovo razmišljanje.